Vraća se skoro svaki dan, cijelo ljeto, ova 2,5-3 mjeseca, skoro 2300 djece. Danas ih je 45 ide iz obitelji slabijeg imovinskog stanja u Cvrčak, u Dugu Uvalu. I tako ćemo sada iz dana u dan, dok se ne izlista 2250 djece u 33 termina. Naš hrvatski ured zajedno je to organizirao kako mogu zapraviti, da vidite da se štima kod Zagrebačka bura. I bit će tako do konca ljeta. Neka ova djeca, vidite koja je sreća na licima. Ne zna se koji je više sretni. Ili djeca ili roditelji. Sjedan malo ropasko da su roditelji malo otužni kada se rastaju s njima tijan dana, ali će djeca brzo doći i biti sve. Neka bude sretna. Hvala. Hvala.